Županjske udruge tradicionalno su danas, kao i svake godine, organizirale cjelodnevno druženje s građanima uz kuhanje čobanca i graha, pečenu ribu i lepinjice, te topljenje domaćih čvaraka i vožnju fijakerom. Ove godine na novoj lokaciji u parku iza restorana Sava Županja. Kako je bilo, zna Ivana Pervan. U Županji su već tradicionalno, kao i svake godine, udruge građana, lovačka udruga Gaj, članovi sportske ribolovne udruge Sava, udruga stanara šokačkih stanova Džeram, udruga šokački divani te članovi konjogojske udruge Stari Graničar i Županjski kas organizirale druženje s mještanima uz gradsku glazbu i kult Tomislav, koji su se pobrinuli za dobro raspoloženje i zabavu građana. Uz kuhanje čobanca, graha, pečenu ribu i lepinjice te topljenje domaćih čvaraka i vožnju fijakerom, ove godine na novoj lokaciji u parku iza restorana Sava Županja pripremljeno je druženje povodom Tijelova. Tradicionalno već par godina za redom obilježavamo blagdan Tijelova gdje ribiči zajedno sa lovcima organiziramo uz pripomoć ostalih udruga, Džeram i konjogojske udruge, pokušamo okupiti naše građane, ponuditi im neke ugostiteljski sadržaj, odnosno naše delicije koje mi kao udruge pripremamo već par godina. Tako imamo pečenu ribu, imamo poderane gaće, imamo kuha se čobanac, čvarci se tope, grah se kuha. To je za naše građane koje ćemo počastiti na ovaj današnji dan. Mnoštvo ljudi okupilo se na besplatnom obroku i piću, a jedni od njih su i županjski umirovljenici. Mi smo došli u ime udruge Matice umirovljenika iz Županja, koja ima negdje oko 500 članova, a pošto sve udruge surađujemo u gradu međusobno i danas je dan udruga i evo odlučili smo da se podružimo danas i mislim da će nam biti lijepo. Ideja o manifestaciji i druženju udruga i građana potekla je od lovaca. Ja u ovome danu i ovoj manifestaciji je došlo od lovaca, od našeg lovca Antona Čolića, prihvatio tadašnji predsjednik, ja sam nastavio, ekipa lovaca koja je pored mene, ona je to nastavila sve što treba raditi. Manifestacija je podržana od grada, mi se na taj način predstavljamo gradu, mi želimo počastiti građane, predstaviti se kao lovci, kao lovačka udruga, ne samo mi. Mi ovaj projekat radimo u suradnji sa ostalim udrugama, to je sportska ribolovna udruga Sava, udruga stanara Džeram i sve ostale udruge. Evo, kao što vidite, ove godine smo dislocirani na ovaj prostor koji je izuzetno lijep i dobar. Osmijeh na licu građana govorio je sve, zahvaljujući čistoj ljubavi, volonterstvu i iznimnom trudu koje udruge ulažu u organizaciju. Bila je ovo lijepa prigoda za građane da uživaju i odmore se na svježem zraku uz druženje i dobru zabavu.